naša Bosanska Dubica mora poraditi prvenstveno na ostanku i opstanku mladih ljudi na ovim prostorima. Škole i igrališta su nažalost sve praznija i moramo pokrenuti dodatne aktivnosti kako bismo to zaustavili. Poljoprivrednicima su potrebne dodatne subvencije kako bi nastavili osiguravati domaću proizvodnju kontinuirano i na tome ćemo u buduće raditi. Imamo jako mnogo, a u stvari nemamo ništa jer ne cijenimo svoje. To se mora mijenjati. U prve dvije godine mandata realizovali smo projekte u vrijednosti preko 400.000 konvertibilnih maraka. Pomogli smo mnoga udruženja i porodice čiji je život bio na rubu egzistencije. Našim angažmanom usmjerili smo sredstva opštinskog budžeta u mnoge društveno korisne aktivnosti. Ne smijemo zaboraviti one koji su svoje živote dali da bismo se mi danas slobodno kretali ovim prostorima. Ne smijemo zaboraviti ni one koji su stradali nevini. Bosanska Dubica mora bolje.